Zvone, evo ga. Došla je i ta treća runda, odnosno treći krug priprema, ali prije nego što krenemo zapravo detaljno malo baciti pogled na to što ćete raditi i što očekujete u tom dijelu. Evo, prvo čestitao svima stvarno sretnu, uspješnu i ponajviše zdravlja u novoj godini i što ste rekli, okupljamo se ovo klasično ali za nove godine, odmah na novu godinu, taj treći krug priprema koji je maltene, ajde malo da se smanji intenzitet i da igramo uvijek taj Croatia Cup koji je ove godine isto u Poreču gdje ćemo igrati pred Slovenije i Crne Gore i eto, te dvije utakmice će nam biti kao posljednji test pred prvenstvom, da vidimo gdje smo, šta smo, ali ja sam uvjeren da ćemo biti dobro spremni. Dobro, ovih dana i pol vremena, jel čovjek stigao predahnuti ili nije? Pa, mislim predahnuti, s obzirom koliko je nam stisnut raspored, ovih dana i pol nam dođe stvarno da koliko toliko odmorimo, jel da se prebudiš ujutru bez budlice, da ručaš večeraš kući sa svojima, malo budeš, tako da odmoriš se, ajde koliko toliko. Dobro. Zdravlja, sve drugo će vidjeti, tako treba biti. Mika ponovno u reprezentaciji, lijepo te vidjeti. Je. Meni također isto mi drago biti biti dio reprezentacije uvijek je nešto što svaki igrač želi. Uvijek će se na dijelu primjeriće, odbiljan borba u dijelu. Pa tako je, svako ima neke svoje prednosti i mane, tako da izbor će na kraju odlučiti i odabrati koga će voditi. I za vas jedna sjajna sezona. Slovenije. Pa evo, ja sam zadovoljan, imam minute, igram, nadam se da uspijem iskoristiti povjerenje koje mi trener daje i nadam se da će tako uvijek. Kako vam gleda reprezentacija? Pa super, ima jako puno igrača koji u svojim klubovima igraju puno minuta, koriste ih na najbolji mogući način. Tako da je to zapravo najvažnije. Nositelji klubova, nositelji igre i da odlučuju važne trenutke što se očekuje od svih igrača.